ako čujemo dvojice daija različite odgovore na isto pitanje, koga da slijedi? Ovo je jedno mišljenje. Kad čuješ dvojicu daija, imaju neki koji kažu nađeš trećeg i onda njega slijediš. Ima i to. Ne znamo s kim sjedimo dok ljudi ne progovore, tako? To je to. Vidite, znači. Čovjek čuo jednog daju da nešto kaže. I čuo drugog da kaže drugačije. Jedan kaže halal, drugi kaže haram. Jedan kaže može, drugi kaže ne može. I tako dalje. Šta će on raditi? Razilaženja je među učenjacima po tom pitanju veliko. Imam Šatibi spominje u svom djelu Muafakat, ima djelo koje je štampano u 6 tomova. Spominje o tome mišljenja. Islamski učenjaci imaju o tome, koliko mislim, 6 ili 7 mišljenja po tome pitanju. Jedni kažu sljedeće ono što je teže, što je sigurnije. Drugi kažu sljedeće ono što je lakše. Treći kaže sljedeće ono što je većina uleme kazala. Četvrti kažu sljedeće. Odabrat će on jedno od mišljenja sebi. I to je najslabije mišljenje da će on odabrati. Jer to se otvara vrata have. I duša moja kaže šta ti godi između ovih lijepih mišljenja. I onda duša tvoja odabere ono što njoj najljepše. Ispravno je, braćo, mišljenje da će čovjek slijediti onoga koga smatra najučenijim. Najučenijim. Ti imaš pitanje, desloce, pitanje određeno koje je za tebe kritično, nisi nikad čuo ništa o njemu, nazoveš onoga koga smatraš da je kod tebe najučeniji. Ako nema njega, on na putu, on se razbolio, on na hadžu, ne može ga dobiti, ima neko ko je na deređi odmah kod tebe ispod njega. I ti pitaš onome kome najviše vjeruješ. I zato ulema kaže, čovjek obični slijedi u svemu osim u jednoj stvari. A to je da odabere koga će slijediti. U tom slučaju on je mučtehid, on je čtihad i on je učenjak. On odabira, nećeš ti govoriti meni koga će slijediti. Ja znam koga će slijediti. Ja slijedim koga ja smatram šta? Najučenijim i najbogobojaznijim i za koga znam da će mi sigurno dati odgovor kako će uzvišenje Allah biti zadovoljan. I on je dužan da tako pita. I kad dobije odgovor od njega, on je svoje završio. On tu stranicu zatvori i nema više priče. Nema više ispitivanja, pitanja, to je završeno. Pa čovjek pita najučenijeg, ti živio kada se liječiš, odeš u bolnicu, kažu, evo, mi smo dobili vaše nalaze, nalazi nisu dobri. Nisu dobri, ali naš primarijus trenutno na godišnjem odmoru, on dolazi za mjesec dana, imamo ovdje jednog pripravnika, mladi, ako hoćete kod njega, ne, kaže, čekam ja mjesec dana da dođe primarijus. O tako? Neće niko vježbati, ja nisam pokusnik u nići, da se neko vježba na meni. Čekam ja glavu bolnice, glavnog, znači, primarijusa, šefa klinike, da on to pogleda, da mi on kaže šta ću. Pa dobro, stara majka, nije tvoja vjera ništa manje bitna od tvoga tijela. Naprotiv, bitnija od tvoga tijela. Pa onda uradi i za svojom vjerom tako, na isti način. Pitaj onoga koga smatraš da je najučeniji kod tebe i kad upitaš, završi to. Pa čovjek pita, znači onoga koga smatra da je najučeniji, najbogobojazniji i dobije odgovor, a čovjek koji se boji uzvišenog Allaha, koji praktikuje vjeru, morao bi znati malo tako da je gdje žive, ko žive, slušaš preko i znaš što to je danas dostupno preko interneta, lako čovjek sluša neko nečija predavanje i kaže, Boga, mene ovaj čovjek odgovara, fino priča, lijepo on to zna, elokventan je kad govori, zna on to lijepo dočara, zna to fino, ja ću njega slijediti, vidim da govori, da voli Allaha, njegovog poslanika i spominje Kur'an i sunnet, ja ću njega slijediti. I odabere on sebi, a ne da tebi neko natura koga ćeš ti pitati. I nakon toga pitaj i to je to, kada se ulema raziđe, tako ćeš postupiti i nemaš grijeha. I nema ti pravo niko pregovara da kaže boj se Allaha što činiš. Ja sam pitao onoga koga smatram da je najučeniji. A ti ćeš na sudnjem danu biti pitan, jer ti možeš kazati, aha, ima jedno pitanje, kada su u pitanju, na primjer, žena i ženski propisi, ima jedan daja koji je med i mlijeko. Kod njega sve to može provući, on to nekako upakuje. Ima jedan predavač, on to kroz šalu, ali on to tebi spakuje s mašinicom da to može proći. I ti kažeš, i došlo pitanje Hanume, ne znam, eto dođe Amidžić, pružio je ruku, znaš, nama ono sve, mi se ono nešto crvenimo, nezgodno nam, on kaže, pa znaš šta je, kad on već pruži tu ruku, onda i ti pruži. Ali nemoj ti prva. I on je to tebi mašinicom stavio ti bombu, atomsku mašinicu i kaže, ti a znaš da će ti takav odgovor, to ti je haram da ga pitaš. Ti pitaj nekoga ko je kod tebe najučeniji i ko ti stalno govori, znači, pa kad ti on da fetvu, da ti nešto ti ne znaš,
ne možeš ti svojom, ti nemaš taj domet, ne možeš toliko dobaciti, ne možeš ti ispitivati. Evo, sad smo kazali ovdje, brak 3 puta, razvede nas. Ima mišljenje, ljudi govore, kažu, reci mi, brate, ja ne znam, to je za mene previše. I dobiješ odgovor od njega, dužan da postupiš po tom odgovoru. Ne smiješ ići traži dalje mimo toga da ti traži neko šta? Olakšice. Onda stediš svoju strast. Više nećeš istinu. Zašto si ga ostavio? Zašto ostavio tog svog slavnog šejha? Zato što želiš olakšicu. I to je zabranjeno.